Jao ljudi, šta se jučer dogodilo, šta se desilo, stojim doma, nešto svoje čilam, nešto svoje radim i odjednom krenu dolaziti poruke, bombardiranje, jedna, druga, treća, peta poruka, e, propalo nam je, sve nam je propalo, projekt je propao i tako dalje, gledam čart, nije mi jasno i mene malo štricnulo jer sam ja osobno isto uložio dosta novca unutra, gledam što se događa čovječe, ime projekta nije ni važno sad za ovaj kontekst, ovaj projekt koji mi pratimo u dijelu kanala, samo za članove, međutim, mislim da ćemo iz ovoga mnogi naučiti, jer se želim vratiti u povijest, da vam kažem prije ne, godinu, dvije, tri, što se znalo događati, kako su mnogi početnici izgubili dosta novca u kriptu. Znači, ovaj projekt zaista, mi smo unutra, ovaj, sada smo još uvijek svi u profitima i ono, projekt izgleda baš dobro i pratimo ga, snimamo ga, čekamo ga, još ga nema na minjačnicama i tako dalje, međutim, sinoć ovo, još je ovo bilo crvene boje i pisalo je 100% da je projekt pao. Doslovno. I normalno, ljudi, reakcije, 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 panika, što se dogodilo, da istraži i ne mogu naći nigdje informacije. I kako se postaviti? Kako se postaviti ako vam se dogodi slična situacija? Znači, ljudi, radi se o gliču. Prvi korak koji trebate napraviti, kad vam se dogodi ovako nešto, znači ovo je bilo na Coingecku 100% crvena linija prema dolje, projekt propao, rekli bi Balkanci, propao. Međutim, od, odmah sam prvi korak išao sam na CoinMarketCap, išao sam na sve druge platforme za provjeru stanja i onda odmah, dobro je, nije ništa. Znači, bio je glitch. Kako se postaviti? Kako se vi trebate postaviti kad vi doživite da neki projekt u koji ste vi uložili novac, neki projekt koji ima neku svoju putanju, kad neki projekt koji ima neku svoju, znači, neku svoju, neku svoju, putanju na čartu, jedan dan vi upalite coin gecko ili nešto i vidite ovo. Vidite ovo, vidite da je projekt mrtav i tamo piše 100%, znači 100% otišlo. Prvi korak, nema panike, vjerojatno se radi o gliču, vjerojatno se radi ogliču na aplikaciji i tako dalje prvi sljedeći korak je uvijek prije nego što povučete poteze da vi nešto tamo trgujete, kupujete, prodajete, nebitno, provjerite ostale platforme, provjerite zaista kakvo je stanje oko tog projekta. I onda što se znalo događati? Naravno, naravno dogodilo se, dogodilo se, ovo sad ću vam pokazati odmah što se dogodilo kad su oni ispravili, ispravili glitch. Evo kad pomaknemo, kad pomaknemo ovaj situaciju ovako, glitch je ispravljen, znači bila je greška, greška samo vezano za informatičke stvari i tako dalje i sve je apsolutno u redu sa projektom. Međutim ja se sjećam jako dobro kad je ovakav jedan glitch se dogodio na, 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 na Trust Walletu, znači Trust Wallet, vi tamo na aplikaciji kad imate, kad imate Trust Wallet imate gore desno u kutu onaj chart onaj za projekte. I sada vi možete tamo kliknuti pratiti chart. znači ta aplikacija od nekud vuče podatke, znači nemaju oni svoj chart. znači nema... Tako je i ovo jučer. I sad što se dogodilo? Taj, a, bio je baby dođu u pitanju, on ima neku svoju putanju i tako dalje. I sad u jednom trenutku je cijena skočila ovako. Ovako je cijena skočila. Mnogi su bili puta 10 u tih 15 minuta. Što su ljudi radili? Oni su zaista mislili da su na puta 10 i radili su prvi korak. Odmah znači, Trust wallet su išli spojiti sa Pancake, pancake Swap isti tren i tamo su odmah išli napraviti nalog za svapanje, stavili da zaokružuju sve, sve tokene koje imaju. Nisu ni provjeravali cijena, ni likvidnost, ni da li je to glič, ni ništa. I oni su sve živo prodavali, znači po ovoj tu cijeni. Izlazili su iz projekta po ovoj tu cijeni, znači nevjerojatno. A možda su tu kupovali. Možda su tu kupovali. Mnogi su bili voda. Ovi koji su tu kupovali, ok, bili su nešto i u plusu. Međutim, ekipa koja je mislila da prodaje ovdje, ne provjereći dalje informaciju, ovo je bio samo glič. Nakon 5 minuta, 10 minuta, izvršilo se ko zna koliko stotina tisuća dolara transakcija, ovi su ispravili glič, vratili su natrag cijenu i cijena je dalje nastavila. Se kretate ona stvarna. Tako da, uvijek ljudi, kad vidite da je potonulo, prije bilo kakvih reakcija, napravite ipak dvostruku provjeru. Hvala vam lijepo.